Slikovite zagorske brege malo tko tako dobro poznaje kao Tonek. Na njima traži medveđi luk, vrganje, a u ovo doba godine obvezno koprivu. Otkriva nam da često kako bismo riješili zdravstvene probleme posežemo za tabletama, a pitate li njega, zaboravljamo da nam je priroda dala besplatne lijekove. Blagotvornim učincima koprive na ekcem, glavobolje, upale urinarnog trakta, čišćenje organizma te brojne druge probleme nema broja. Tonek se prisjeća kako su naši stari uvijek govorili da pomaže kod reume, pa je kao dijete na bregima viđao reumatičare kako se u njoj valjaju. Onda se valjaju kao pajčeki, znate. Onda to peče i onda dobijem tako zvane bube po sebi. I to izvlači reumu. Uostalom nastavlja, ne kaže izreka bez razloga kako neće grom u koprive. Ova biljka još od davnina čuva ljude i njihovo zdravlje, ali i ljepotu. Stari Grci njome su liječili reumu i probleme sa cirkulacijom, a nerijetko se koristila u njezi kose. Evo jednostavnog recepta za jaku i sjajnu kosu bez peruti. Dvije žličice suhe koprive prelijete s pola litre vode i ostavite 15 minuta. Ohlađenog ili mlakog umasirajte ga u vlasište, a potom dobro isperite, te uživajte u rezultatima koje vam je podarila priroda. Žareća supstanca iz koprive mješavina je histamina, acetikolina, serotonina i mravlje kiseline, a guste dlačice na njoj napravljene su od lako lomljivog silicija. Pri ubodu vrhovi tih dlačica se slome i u koži dolazi do mješavine koja izaziva plikove. Kopriva raste na zapuštenim mjestima kao korov, a brati je morate obavezno u rukavicama kako se ne bi opekli. Ove jače rukavice, ne one tanke. Onda preko njih griže. Pri branju treba paziti da ne uberete biljku koja izgledom podsjeća na koprivu. Ova je jestiva kopriva koja ima ovakvu list. A ova nije ljuta, nju možete brati bez rukavica. Iako svi dijelovi koprive imaju ljekovita svojstva, njezin najukusniji i vrlo hranjivi dio su listovi. Upravo oni mladi predstavljaju pravu gastroposlasticu. Podsjeća na špinat i na blitvu, zato se često koristi u zamjeni njihovoj kod pripreme umaka, krem juha i razno raznih dodataka jelima. Kuharica Ksenija Žepec otkriva nam kako je pomješana sa sirom izrazito ukusna kao nadjev za štrukle, a kao zanimljivost spominje posebnu poslasticu. Možemo napraviti pesto od koprive, znači stavimo svježu koprivu, ulja malo smiksamo, znači ono, tek tako za neku dekoraciju. Uz to što će bojom pridonijeti ljepšem izgledu jela, zanimljivim okusom zaintrigirati će svako nepce. No najjednostavniji i omiljen način konzumacije ove zdrave biljke otkriva nam vlasnik zagorske gastronomske oaze. Mi obično radimo od koprive krem juhu i ljudima je to stvarno iznenađenje. Još se može dati malo kiselog vrhnja da bi se pojačao okus i stvarno je ukusna. A evo i kako se ova poslastica priprema. Kada dobijemo svježe koprive, prvo ih očistimo od peteljke, jer peteljke su pregrube za kuhati. I kad smo gotovi, znači kad su očišćene, idemo ih oprati. Listovi se peru u hladnoj vodi. Pa treba obavezno imati rukavice i kod branja, i kod čišćenja i pranja, znači skroz. Očišćenu kuhate s krumpirom, lukom i mrkvom. Nakon pola sata kuhanja sve izmiksate i ostaje vam tek da uživate.